svima dobrodošli u Mostar, dobrodošli u Hercegovačko-neretvansku županiju, županiju koja je i ove godine i proteklih godina najugroženija županija što se tiče požara, a i drugih vremenskih nedaća. Pa prema tome, dobrodošli u jednu opožarenu županiju. I cilj ove vježbe, kao da ste evo i sami se pitali, kao što svi sam pitao, izuzetno dobro došla za ovo naše područje. U skladu sa planom aktivnosti NATO-a, NIC, projekta napredna regionalna koordinacija u nesrećama za 2021. godinu na području Mostara, će biti realizirana terenska vježba za korištenje NIS sustava pod nazivom NIS Mostar 2021. godina. Cilj vježbe jeste osposobljavanje spasilačke službe zaštite spašavanja te razmjene informacija sa oružanim snagama BiH tijekom pomoći i civilnim strukturama u Bosni i Hercegovini u odgovoru na nesreću. Vježba će biti realizirana ova naredna tri dana, od 27. do 29. rujna na širem području grada Mostara, na lokacijama Planinica, Brkanovo brdo, Rujište i Zjevlje u Republici Srpskoj. Na vježbi će sudjelovati pripadnici Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine, Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Federalne uprave civilne zaštite, Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske, Odjela za javnu sigurnost Vlade Brčko od distrikta Bosne i Hercegovine, Uprave za civilnu zaštitu vatrogastva HNŽ-a i predstavnici Društva Crvenog križa Bosne i Hercegovine i drugih nevladnih organizacija. U sklopu tih aktivnosti, između ostalog, bit će uključena i pokazna vježba uz učešće spasilaca za helikopter na lokaciji u blizini snježne kuće na Rujištu. Za potrebe izvođenja spomenute terenske vježbe pripremljen je poseban scenarij kako bi se pokazali mogućnosti NIS softvera te način njegove uporabe u operacijama odgovoru na prirodnu i drugu nesreću, s akcentom na suradnju radio informacija između različitih institucija i sustava zaštite i spašavanja Bosne i Hercegovine. Želio bih uspješan početak ove vježbe, a isto tako za tri dana uspješan završetak iste. Hvala lijepa.